Sve češće svjedoci smo pričama o zlostavljanjima, nasilju među mladima i potrebi za psihoterapijama. Potresne su brojke onih koji su bili izloženi različitim vrstama zlostavljanja. Prema podacima Poliklinike za zaštitu i sigurnost djece i mladih, najveći je broj žrtava obiteljskog nasilja, a potom seksualnog zlostavljanja. Razvod roditelja, vršnjačko nasilje, teškoće u učenju i koncentraciji problemi su s kojima se djeca i mladi gotovo svakodnevno susreću. Traume u životu, pogotovo djece, poručuju, treba na vrijeme prepoznati i otkloniti posljedice. Ovo je dio problema s kojima se mladi svakodnevno susreću. Autor videa je odbor mladih Poliklinike za zaštitu djece. Njima vršnjaci mogu podijeliti svoje probleme i strahove, ali i razgovarati sa stručnjacima. Oni najčešće predstavljaju problem ovisnosti što se tiče virtualnog svijeta, droge, alkohola, te isto tako često puta znaju biti zlostavljani od strane vršnjaka, odraslih, staratelja. Anksiozni i depresivni poremećaj češće kod djevojčica, nešto malo više nego kod dječaka ima i recimo poremećaja hranjenja. Ono što s čime se dečki češće zapravo javljaju su nekakvi problemi u ponašanju. Kada vičete na djecu, ona vas ništa ne čuju, iako ste glasni. Djeca imaju puno toga reći, od njih se puno toga može naučiti. Ne treba bježati od stručne pomoći psihijatara, psihologa, neuropedijatara, socijalnih pedagoga, logopeda, socijalnih radnika. Također im trebamo pomoći da nađu pravi smjer odrastanja. Već 15 godina spomenuti stručnjaci sjede na jednom mjestu i spašavaju živote. Poliklinika za zaštitu djece jedina je takva u Hrvatskoj i šire. Kroz našu ustanovu je prošlo oko 17.000 djece i njihovih obitelji. Otvorili smo dnevnu bolnicu, uveli smo u rad terapijske psiče. U poliklinici se najčešće susreću s problemima kao što su zlostavljanje, vršnjačko nasilje, posljedice razvoda, teškoće u učenju i koncentraciji. Bilo bi dobro da ponekad ugasite mobitel i dođete se van igrati s nama. Iako su ponekad uzrok problema, ključni su i njihovo rješavanju, roditelji. Pokušavamo učiniti to da nam djeca budu sretna, da zapravo u nekom pravom trenutku prepoznamo da li u djetetu postoji nešto što ga muči. A djecu i mlade muče mnoge stvari, od škole do odnosa u obitelji koje gledaju svakodnevno pa do prihvaćanja ili neprihvaćanja u društvu. A probleme treba osvijestiti i čuti, a ne ignorirati, pa i kad šute jer i tada govore.